Srdačan pozdrav i dobrodošli u Celebrity Makeover. Malo drugačiji Celebrity Makeover jer meni je izuzetna čast i zadovoljstvo što se nalazimo na otvorenju 80. po redu poslovnice Kika. Kao što dobro znate, slogan Kika je kvalitetno, pametno, povoljno, a uskoro ćete vidjeti nešto jako specijalno. Prekrasne modele i modnu reviju najnovije Kikove kolekcije. Imam još jedno iznenađenje za vas. Moju ulogu Borisa Kosmača voditelja preuzet će Žana Štrbac, a mene ćete moći vidjeti u jednom ležernijem tonu, a to je kao voditelja manifestacije, pjevača i imitatora. Ostanite s nama! A ova prekrasna dama koja ovdje sjedi je u radnoj atmosferi. To je moja suvoditeljica Maja Curević, poznato TV lice i zaštitno lice Kika. Majo, dobar dan! Kako dobar si? Dan, Boris. Odlično, evo pripremamo se za veliko otvorenje 80. poslovnice Kik Tekstilijena, 80. velika poslovnica. A sad ću ja tebe pitati jedno pitanje. Da li ti, Majo, znaš koji je slogan Kika? Kvalitetno, pametno, povoljno. Majo, koliko dugo si zaštitno lice Kika? Od 2011. dakle, punih 8 godina. Super. Nećemo vam otkriti koliko ćemo imati modnih izdanja, ali imat ćemo i casual, imat ćemo dva casuala, večernju modu i kupaće kostime. Kik je za ovu sezonu pripremio fantastične, moderne i kvalitetne kupaće kostime. To ćemo isto vidjeti. Tako, i vrlo udobne i nosive. A ko će pjevati? Pa Boris. Super. Majo, hvala ti. Hvala tebi. Vidimo se na stage-u. Vidimo se. Osjećam se odlično, kako se ne bi osjećao odlično, 80. poslovnica, na hrvatskom tržištu smo prisutni već od 2011. ispada prosječno nekakvih 10 poslovnica, mada je bilo intenzivnijih faza, još nismo na kraju, planiramo i daljnju ekspanziju na nekakvih 100 poslovnica, sigurno ima lufta, što se kaže. Ste proučili naš asortiman, sami ćete zaključiti da ne morate imati duboki džep da biste pratili modne trendove. To je moguće kod nas i uz ostatak asortimana, možete si ukrasiti dom, u aktualnim trendovima, dakle jedan širok asortiman kojeg je teško objasniti, najlakše je zapravo to saznati kad se zakoračite našu poslovnicu. Zato i volimo Kik jer ovdje možemo naći uistinu sve i svašta.
Naši modeli su preplanuli zahvaljujući Decou. Ovo je jedan sjajan glow bronze. Kako ti se sviđa? Super, ja dala sam boju. Evo šljokice su tu. Znači sve je na mjestu. Da. Kao što vidite, nose najnoviju kolekciju Kika. Ovo je isto jedan sjajan proizvod Decoa kada želite baš potamniti u sekundi. Tako da, kako si zadovoljna? Jako sam zadovoljna. A ovo je naša predstavnica za mis turizma svijeta u Poreču 1.6. Kako se osjećaš? Pa, jako sam uzbuđena. I sretna? I sretna što sudjelujem na A Luka Periža je bio sa nama na izboru pred godinu dana. Kako je bilo na izboru ministra turizma? Odlično, bilo super iskustvo. Puno ljudi upoznali. Tako. Ali imamo još jednu misicu, a to je prva pratilja Miss Turizma sporta. Koji sport treniraš? Umjetničko klizanje. To je tvoja ljubav? Uvijek. Što više voliš, manekenstvo ili umjetničko klizanje? To je teško, bomo vidjeli kad se odlučiti jedno. Oba je jednako. Sjajno, a sa nama je još jedan proslavljeni model koji je nosio sve moguće revije u Hrvatskoj inozemstvu. Dejana, lijepi pozdrav. Kako si? Dobro, vi? Ja sam sjajno, hvala lijepo što si došao. Kupuješ nekad nešto u Kiku? Poznam tu i tamo nešto. Sjajno. Imam i dobri slatki stvari. Sjajno, dobrodošao. A sada ćemo još vidjeti dio atmosfere Kika, a sa nama je još jedna dama, a to je pratilja Miss Universe, pa ćemo ju pitati kako je bilo biti na Miss Universe. Čak si ušla u top 5 Miss Universe, kako je bilo? Pa, bilo je napeto, ali bilo je divno iskustvo, divna prijateljstva i svako preporučujem svima. Što najčešće kupujete u Kiku? Što se tiče Kika, mislim da se u Kiku može zapravo svako pronaći. Hoćeš od kuhinskih potrepština, do odjeće, do dekoracijskih vještina, mislim da ovdje stvarno ima svega. Evo. Od nekakve, opisala sam recimo crtanje i ovdje ima opreme za crtanje. Obožavam dekoriranje, to sam i završila, tako da ovdje isto ima po nekim normalnim cijenama. Možeš i pratiti trendove. Odjeća mi isto okej, tako da je ovo stvarno svašta nešto. Da li si sada već nešto zapikirala? Što bi odmah sada kupila? Oma dekoracije. Dekoracijsko cvijeće, ova sva plastika zapravo koja ovim različitim bojama, to mi je isto prekrasno, za ljeto, vrh. Majo, dobroveče! Dobroveče, Boris, dobroveče, dame i gospodo. Još jednom dobrodošli u Arena Park u Zagrebu na otvorenje 80. filijale Kik Tekstilijena. Tvrtke koja posluje preko 8 godina kako smo stigli na hrvatsko tržište i ostvarila je zaista veliku ekspanziju. Dok na prostoru cijele Europe u 10 zemalja ima preko 3.500 poslovnica. Uvijek aktualna moda za žene, muškarce i djecu, svih dobnih skupina i svih veličina. Sada i u novom modernijem izgledu poslovnica. Molim vas jedan topli pljesak za Maju koja ovako prekrasno izgleda i na sebi ima Kik. I ja isto tako nosim Kik, kao što odlično, vidite, jako mi dobro stoji. Što reći nego kvalitetno, pametno, povoljno. Dakle, veliki aplauz za gospodina Rinca, direktora Kik Tekstilijena za Hrvatsku, Sloveniju, Italiju i Mađarsku. Jesam li pravu? Nisi. Eto na. Mađarska je obsoletna od prekjučer, hvala Bogu, jer to čovjek teško stiže i ovako da je samo Hrvatska i Slovenija. Do nedavno je to bilo točno. Dobro, recite nam kakav je plan sa Kikom u Hrvatskoj? To ste rekli, 80. poslovnica u prekrasnom ambijentu ovog novog retail parka ovdje. Međutim, nema još tih bijelih mrljica u Hrvatskoj koje svakako želimo pokriti. Tu će nam sigurno moći pomoći i prisutni developeri ovdje, investitori razno razni, pa vas lijepo molim, nudite, tako da što prije dođemo do tog našeg cilja od 100 poslovnica. Usudio bih se reći najmanje na razini Italije. Mislim da je dovoljno pogledati večeras kako su se lijepo sredile naše kolegice, prije svega ostale gošće, odite subotom na Zagrebačku špicu, to je neuporedivo, imao sam priliku biti ne samo u Budimpešti, nego i po cijeloj Mađarskoj, to je drugi svijet, definitivno, protiv naših susjeda Slovenaca nećemo i ne smijemo, ali ja mislim da smo mi ovdje, odnosno prije svega naše Hrvatice,
broj 1. Odlično, jedan veliki aplauz. Hvala. Inače, Kik je i pokrovitelj izbora Miss i Mistera turizma Hrvatske već od 2011. godine. Isto tako pokriva izbor Miss Universe Hrvatske, a 1. lipnja u prekrasnom Poreču, sigurno znate, Hrvatska je postala domaćin velikog internacionalnog izbora Miss turizma svijeta i Kik će svih 45 ljepotica iz cijelog svijeta obući u prekrasnu najnoviju kolekciju. Molim vas jedan topli pljesak za Kik! Ja moram prvo reći, dragi moji, da je to bilo daleke 96. Hrvatska je bila na Euroviziji imitator. Ja sam tada bio prvi predstavnik
i nas je bilo samo pet u ekipi i mislili smo da nas niko neće zamijetiti. Bilo je to u Cirihu 96. godine. Ja sam tada pjevao pjesmu Proud Mary od Tine Turner, pobjedio i sljedeće godine nastupio sa Tinom Turner u Ženevi. Tako da ćete sada svi sa mnom plesati i pjevati, a pjesma kaže Proud Mary. Maestro, pojačajte negdje glasno. Every now and then I like to hear something from us, something nice and easy. But you see, there's one thing, we never ever do nothing nice and easy. We always do it nice and rough. I'm gonna take the beginning of the song, easy, and I'm gonna do the finish, rough. And that's the way we're singing Proud Mary. Crawling on the river, listen to the story. Left a good job in the city, looking for the man every night and day. But I never lost one minute of sleeping, worried about the way the thing might have been. Big wheel keep on turning, mogu li ja pozvati drage nam ljubitelje Kika da dođu 1. lipnja u prekrasnu dvoranu Žatika na svjetski izbor Miss Turizma svijeta. Po prvi puta u našoj prekrasnoj Hrvatskoj, ja sam se trudio 20 godina
dobiti svjetski izbor. Naravno, Kik će pokazati svoju prekrasnu kolekciju. A Maja, tebi još jednom moram zahvaliti jer si prekrasna i tako si mi draga suvoditeljica. Maja, molim se popiti jeste. Želimo vas sada pozvati sve da uživate još malo u našem cateringu i naravno da obavite kupnju u Kiku, bilo danas, bilo sutra ili preksutra ili bilo koji od ovih drugih dana, jer Kik radi svaki dan, izuzev pojedinih praznika i naravno sutra ima posebno otvorenje ovdje u Arena Parku. Imat ćemo eko radionicu za najmlađe, imat ćemo nastup Twirling kluba, tako da svakako pozovite i povedite svoje najmlađe. U Kiku uvijek ima toliko lijepih stvari za njih, jel tako? Jer Kik je kvalitetno, pametno i povoljno. Uživajte u ostatku večeri. I hvala vam lijepo, do sljedećeg puta, doviđenja. Što ti se najviše sviđa? Super, odjeća je jako kvalitetna, kao da smo doma u pijžami, super je bilo. I onda pitat ćemo i kolegicu do tebe, naravno isto pitanje. Pa sviđa mi se jako odjeća i jako mi je čast da sam uspjela podjeći na reviju i predstavljati njihovu odjeću. Da li ćeš prisvojiti koju odjevnu kombinaciju u sebi? Da, moguće, vjerovatno sportsku, jer sam sportaš, imaju odličnu odjeću, tako da... Dobro, odlično. Slušamo dalje. Kako je tebi bilo? Pa bilo mi je super. Jako ugodno i prekrasna roba. I nas se vidiš kupovati? Naravno. Ok, super. I slušamo vas dvojicu. Kako je bilo? Pa je odlično. Mi stvarno sam zadovoljan i super je. Znači pun pogodak? Je. Yeah. Ok. Je li tako i kod tebe? Tako, naravno. Kik. Uvijek kik. Vidimo se. Bog!